Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam dati jedan krasan recept za jedan napitak koji se naziva mjesečevo mlijeko. Ono je u zadnje vrijeme kao postalo nešto izuzetno popularno jer ima iznimni zdravstveni blagodati i kako se to mjesečevo mlijeko pravi, postoje razno razne forme. Ja ću vam danas reći jednu moju omiljenu krasnu formu što ja čak redovito pravim samom sebi i svojim ukućanima iz perspektive specijalno smanjivanja recimo ili vremena da se samo uspavate. Dakle, ovo je vrsta napitka, ako ga prijete 2 sata prije spavanja imat ćete puno manju šansu da razvijete nesanicu, poboljšavam kvalitetu spavanje, dubok san i čvrst san duži vremenski period. Ova vrsta napitka će značajno poboljšati vašu funkciju srca, krvnih žila, mozga, na prirodan način će smanjivati depresiju, anksioznog, daće vam puno veću razinu energije, čak će vam pomoći sprečavanju nastanka krvnih ugrušaka, srčanog udara, moždanog udara i puno toga. Funkcija recimo bolja jetre, bolja bubrega, bolja probave, ići će sa ovim izuzetno krasnim napitkom. Sve što će vam trebati biti će vam 200 ml običnog mlijeka, recimo još bolje kokosovog ili bademovog mlijeka, pola male žličice organske kurkume u prahu, pola male žličice organskog ceylonskog cimeta, četvrtina male žličice mljevene ashwagandhe ili druge adaptogene biljke koju želite, prstohvat muškatnog oraščića, jedna žličica ekstra djevičanskog kokosovog ulja i jedna mala žličica organskog meda po ukusu ukoliko mi nemate sami dijabetes. Ovaj napitak je toliko zdrav, da ne kažem, izvanredno vam čak djeluje zaštitnjač, o tome to sam zaboravio na početku napomenuti. Sve što trebate je kupiti ove sastojke u nekom od dućana zdrave hrane i super se jednostavno pravi. Recimo, uzmete jednu šalicu mlijeka, ja osobno bih preporučio da bude bademovo ili recimo rižino ili recimo sojino mlijeko. Ako nemate, uzmite i ovo obično mlijeko. Stavite mlijeko, neka se lagano zagrijava i sve ove sastojke dio po dio samo stavite u samu mješavinu. Smanjite vatru na jednu, ajmo tako reći, malu jačinu i lagano miješajte 2 do 3 minute dok se svi sastojci u potpunosti ne sjedine. Sve što vi trebate, dakle, poslije svega toga istresi sami napitak u jednu šalicu, ostavite sa strane neka se ohladi i dodajte recimo jednu malu žličicu meda, rekao sam, ukoliko nemate dijabetes. Vi ovo bez problema možete konzumirati veliku većinu godine. Nećete mi uzimati svaki dan, ali možete recimo bez problema uzimati 10 do 15 dana zaredom, pa recimo 10 do 15 dana napravite pauzu, pa onda opet idete iznova. Dakle, ovaj napitak se naziva mjesečevo mlijeko, jedan od onih najzdravijih napitaka što možete zamisliti i koji će značajno, rekao sam, poboljšati funkcioniranje i vašeg sna, i štitnjače, i jetre, bubrega, probava i puno drugoga. Na svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate da dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i potpuno besplatno ćete postati dio jedne velike zajednice mojih dragih pratitelja, mojih dragih gledatelja iz cijeloga svijeta, a ja kao i uvijek ću se potruditi svaki dan vama dati nove zdravstvene informacije koje će značajno poboljšati vaše zdravlje. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, vi koji patite od bolesti zglobova, imate nešto što se naziva artritis, osteoartritis, artroza. Možda imate oboljenja koljena, možda imate oboljenja kukova, kralježnice ili bilo kojeg drugog zgloba vašeg tijela i vašeg organizma, jer bolesti zglobova su danas izuzetno učestale posljedica ovoga načina života koji mi danas naravno živimo. A svi vi koji želite si dati šansu za najbolje liječenje vaših tegoba bez ikakvih nus pojava i na potpuno siguran način, dođete ovdje kod mene u ordinaciju. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i jedna od onih mojih uskih specijalnosti je upravo trajno liječenje vaših oboljelih zglobova. U mojoj ordinaciji ćete dobiti najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa kompletnom edukacijom vas od mene osobno o najboljim režimima prehrane, najboljim dodacima prehrani i generalno promjenom vašeg načina života koji će osigurati da vaši zglobovi budu trajno izliječeni bez ikakvih nuspojava. I svi vi naravno koji želite doći kod mene u ordinaciju, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva
ili kontaktirajte moj Aura centar na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate doći ovdje kod mene u Valpovo, ja ću ovdje vama svima osigurati jedan krasan smještaj i mi svi zajednički ćemo se potruditi da trajno sigurno izliječimo vaše bolesti i oboljenja vaših zglobova, jer vi to na kraju krajeva u potpunosti zaslužujete.